Uskrs nam je poziv da oživimo radost što je Bog s nama i što nikada nismo sami, istaknuo je splitsko-makarski nadbiskup Zdenko Križić, koji je na Uskrs preslavio svetu misu u splitskoj prvostolnici. Ako Boga ne nosimo u sebi, teško ćemo imati vjeru u uskrsnuće. Bez tog iskustva mi ne možemo imati nikakvo unutarnje jamstvo naše vjere. Stoga vjera u Isusovu prisutnost je nastala nakon susreta učenika sa Isusom. Onda su postali svjesni, Isus prolazi kroz zatvorena vrata. Njemu ništa više nije nemoguće. On je sa svojim učenicima gdje god se oni nalazili. I toga su oni bili svjesni. Zato su životu riskirali. Učenici nisu imali nikakvog osobnog interesa u svom navještaju Isusa i njegovog uskrsnuća. U svojoj homiliji je istaknuo kako nema vjere u uskrsnuće bez iskustva susreta sa živim Bogom. Vjerovati ne znači znati da je Isus uskrsnuo, nego iskusiti njegovu blizinu, iskusiti njega kao uskrsnuće i život. Sjećamo se onog događaja koji upisuje isti evanđelist, kada Isus ozdravlja slijepca od rođenja. Nakon izvjesnog vremena ga susreće i pita: vjeruješ li ti u Sina čovječega? Ovaj spontan odgovara: tko je taj gospodine da u njega vjerujem? Onda mu Isus odgovara: to je onaj koji s tobom govori. Tek nakon toga ovaj pravi ispovijest vjere, govoreći: vjerujem gospodine, i pada mu ničce pred noge. Da bi se vjerovalo, potreban je direktni osobni susret sa Isusom. Vjera nije ideologija, vjera nije teorija, nego iskustvo. Ja sam uskrsnuće i život, govori nam Isus. On je svojim uskrsnućem pobjedio silu tame i otkupio palog čovjeka. Nadbiskup Križić je na kraju svoje homilije poručio kako je Isusovo uskrsnuće događaj koji daje smisao našem životu. To je dan koji je dao smisao i svim ljudskim patnjama. Uskrs nam govori da patnje u našem životu imaju svoje granice koje ne mogu prijeći. One jednom završavaju. Čovjeku se otvara vječnost za kojom čezne. I nišći manjim od toga čovjek ne može biti zadovoljan. A ovaj blagdan Isusova uskrsnuća je tome navještaj, sigurnost, jamstvo. Amen.